Dan svima, dobro jutro i sredam vam prvi dan proljeća. Prije 4 godine mi, znanstvenici za klimu, istupili smo sa apelom za sustavnu klimatsku akciju u kojem smo zahtijevali konkretne mjere ublažavanja i prilagodbe klimatskim promjenama. Sa 550 potpisa hrvatskih znanstvenika svih profila, svih područja i polja, uputili smo ga svim institucijama zakonodavne i izvršne vlasti. Danas, 4 godine nakon toga, moramo konstatirati da nismo zadovoljni učinjenim. U tom razdoblju razina ugljikovog dioksida u atmosferi je porasla za dodatnih 10 ppm. A posljedice klimatskih promjena su postale svima vrlo očite. Poprimjene su katastrofalne razmjere koje su se očitovale u različitim meteorološkim događanjima i u našim krajevima, a također one uzrokuju veliku materijalnu štetu i ogromnu ljudsku patnju. Zato smo mi u ime mladih i nadolazećih generacija, ali i svih ljudi diljem svijeta koji pate zbog nedjelovanja svih institucija na svim razinama, smatramo svojom dužnošću da ponovo istupimo. Na prvi dan proljeća i u oči Svjetskog dana voda i Svjetskog dana meteorologije izlazimo opet sa još jednim apelom kojeg ovog puta upućujemo političkim strankama koje se pripremaju za nadolazeće izbore. I želim napomenuti da ovaj naš istup nema veze sa djelovanjem ni jedne političke stranke. Naši zahtjevi jesu politički, ali oni su utemeljeni na znanstvenim činjenicama. I mi kao znanstvenici isključivo zastupamo znanost puštanja svih vrsta fosilnih goriva, što uključuje i fosilni plin koji se često promiče kao tranzicijsko gorivo, mi izričito želimo naglasiti da je to jedno od fosilnih goriva. Umjesto toga mogu se implementirati različite tehnologije održive energetike koje su danas dostupne i koje se razvijaju. Ali sustavno praćenje, dakle, klimatskih promjena je također vrlo važno. Poticanje proizvodnje i distribucije dobara na lokalnoj razini, dakle, i vodeći računa i o dobavnim pravcima koji ne iziskuju dobavu hrane iz drugih dijelova svijeta i drugih dobara koje često prelaze ogromne udaljenosti i također doprinose onda emisijama ugljikovog dioksida. Onda, naravno, želimo također istaknuti da moramo razvijati i implementirati kvalitetne poljoprivredne politike koje ne ostavljaju poljoprivrednike po strani i pritom voditi računa o očuvanju prirode i o obnovi divljine. Onda uvođenje ekološkog doprinosa u svim granama gospodarstva, indeks blagostanja o čemu je govorila Jelena, onda trenutne i projekcije budućih geostrateških i geopolitičkih poremećaja koji se uzrokuju klimatskim promjenama. To uključuje, dakle, i migracije stanovništva koje su već sada dobrim dijelom uzrokovane klimatskim promjenama, iako ne u potpunosti. Obnova degradiranih prirodnih staništa, očuvanje prirodnih rezervi i resursa pitke vode, što je također jako važno jer borba za vodu i borba za protiv klimatskih promjena ide jedno sa drugim. U obrazovanju razvoj i implementacija učinkovitih ekoloških kurikuluma i sustavna i intenzivna potpora ambicioznim znanstvenim istraživanjima koje će onda mislim, pritom se mora voditi računa da se rezultati tih istraživanja stvarno upotrijebe na korist cijelom društvu.
Pa, mislim, ima pozitivnih primjera, ima tih... Naravno što želim istaknuti da ima pojedinačnih praksi, tih točkastih projekata koji mogu pokazati pravi put, ali zapravo nedostaje te neke sustavnosti u cijelom tom djelovanju. Postoje pozitivni primjeri i na razini individualnih ili inicijativa civilnog društva i na razini pojedinih samouprava. Međutim, oni su često ili u suprotnosti ili čak usprkos nekakvim nacionalnim politikama i uveliko ovise o nekakvom angažmanu pojedinaca oko toga. Ono što mi smatramo, odnosno što istraživanja pokazuju da je najučinkovitije, da postoji na nacionalnoj razini sustavna potpora svim aktivnostima koje imaju za cilj smanjenje emisije stakleničkih plinova, odnosno koje imaju za cilj nošenje sa ekološkom krizom. Evo, zapravo neki dan svjetski stručnjaci su izašli s podacima o klimatskim promjenama i općenito stanju atmosfere koji su katastrofalni, nikad toplije vrijeme nismo imali, kuhaju nam ovi oceani. S druge strane, evo recimo kod nas već danima slušamo zapravo i nekako politička prepucavanja, vrijeđanja i ostalo. I mislim da će sad u ovom trenutku neko uopće čuti vašu poruku od ovih kojima ste se sad obratili? Pa, ja mislim da će čuti. Ako ništa drugo, mi ćemo se truditi i mi u ovom našem apelu ističemo zapravo da ćemo pratiti političke poteze donositelja odluka, a i pratit ćemo njihovu provedbu. Trudit ćemo se da to učinimo. I osim toga, tu je i civilno društvo i cijela nova generacija mladih ljudi koji su više nego zainteresirani za neke pozitivne promjene. I ja mislim da je došlo vrijeme da se ozbiljno vodi računa o klimatskim politikama, jer klimatske politike danas u mnogim zemljama s kojima se volimo uspoređivati u velikoj mjeri odlučuju ishode izbora. Baš zbog toga što mlade generacije vrše ogroman pritisak na to da se, jer govori se o njihovoj egzistenciji. Želiš ti nešto? Ne, sve se. Za vrijeme prošlih parlamentarnih izbora, odnosno u kampanji, zaista su velike stranke imale nekakve programe koji su se ticali klime. HDZ je došao na vlast, ovi ostali ne možemo ih sad mjeriti koliko su bili efikasni ili nisu, ali jeste li posvetili malo pažnje HDZ-ovim klimatskim politikama sa prošlih izbora i što je tu napravljeno i nije napravljeno zadnje 4 godine? Da, pa mi nakon što smo izašli sa našim apelom za socijalnu klimatsku akciju, imali smo niz razgovora sa različitim institucijama, dakle sa ministarstvom, imali smo sastanak u vladi, imali smo i ono što mogu reći je da fale zapravo tog dubinskog razumijevanja cijele te krize u njenoj kompleksnosti i sveobuhvatnosti. Često se te politike svode na nekakvu nadu da će nam tehnologija riješiti sve probleme. To je nemoguće, jer klimatska kriza je sveobuhvatna i zapravo zahtijeva, kao što je Jelena rekla, zahtijeva odgovor svih disciplina združeno.